Jedi Imperija TV. Ćao, Nuni, kako ste? Ćao, dobro je, kako ste mi vi? Najjači. Super, super. TV, ljubim vas, brat, najjači ste. Šta ima, dobro, kod vas sve? Super, hvala puno na pitanju. Reci mi, kakav je osjećaj biti dio jednog regionalnog YouTube festivala? Pa vidi, ja, ko ja, pošto sam godinu i pol, evo već na YouTube-u, jednostavno, evo, navikao sam se već na to, na takve stvari, i vjerujte mi ovako, kad vidim da se svi žele slikat, da svi želite autograme, jednostavno, neopisivi osjećaj, jednostavno, ovo je moj san bio da učestvujem na ovakvim nekim većim, ajmo reći, manifestacijama. I ovo je, naravno, ovo je prvi UltraTube Fest. Ja sam stvarno prezadovoljan i organizacijom i svim, znači, uglavnom, sve u svemu, prezadovoljan. Eto, osjećam se baš ono da sam zvijezda. Ljubim vas, brat. Eto ga. To je veoma lijepo za čut, generalno si veoma komunikativan, ali kad se vratimo na tvoje početke, nije sve uvijek bilo lako. Da li misliš da je na tvoju komunikativnost i generalno na tvoj uspjeh utjecalo i to što si u jednom trenutku radio kao konobar, imao priliku da svakodnevno radiš sa mnogo ljudi? E, upravo, drago mi što ste to baš spomenuli, konobar. Jer ja kroz cijeli život, ja kažem, ne bi uspio ovako da nisam, što bi se reklo, prošao tu kafanu. Jer ja sam, ajmo reći, u kafani, slobodno mogu reći, od svoje 15. godine kao konobar radio. Jednostavno, znate kako konobar, što kažu, najveći i psiholozi, konobar je sve, jednostavno imam tu komunikaciju sa ljudima i sve. Znam pričat sa djetetom od 5 godina i sa nekim dedom od 95, jednostavno, hvala Bogu, kažem opet, da nisam prošao tu kafanu, ne bi bio sad ovdje gdje jesam, da imam tu komunikaciju. Eto. A, čujemo se, jasno, pomiloj, jesmo spremni, jesmo spremni! Veliki dio tvog uspjeha pripisujemo platformi Omegle. Zašto ti je to toliko zabavno? Pa evo ovako, to je smiješno. Ja kao dijete sam sanjao stvarno o gamingu. I uvijek mi, stvarno ovo svi, evo, krenuši od nogata od svih youtubera, gaming. Jednu noć, baš bez veze, upalim, rekao da vidim šta je taj Omegle. Znam da se to prije strani youtuber snimali. I ljudi vide da imam taj humor, neki smisao za humor, da imam dobru komunikaciju sa ljudima. Mene najviše, evo, da napominem, ispalilo pod navodnim znacima, kad sam otišao radi jedne djevojke koju sam upoznao na Omeglu, za 10 minuta, znači 10 minuta smo se znali, ja sam otišao radi jedne djevojke odmah sutra dan na kraj svijeta. I tu su meni ljudi rekli, nastavi sa tim rad, došlo mi je stvarno da prekinem sa tim, jer to ono, valja s ljudima po 3-4 sata i humor i sve, vod, tako, onako. Uglavnom, tu su meni, nisu mi dali stvarno moji ljudi da to prestanim. I evo ga, dogurao sam dokle jesam i dalje ću to snimati, to je to. Sad si me zainteresovao, kažeš kraj svijeta, gdje si otišao? Otišao na otok Gran Canaria, Španija, tamo blizu Afrike, uglavnom je afrička klima, ne silazi ispod 27 stepeni. Eto. Ne mogu da ne primijeti majicu sa jastrebovima. Ovo je moj novi merch, znači ima još, naravno, svi posjete emdcshop.com nuni merch, to radim u sklopu sa EMDC mrežom. Evo ga, hvala Bogu, prezadovoljan sam, ide super, sve do sad mi ono, sve top, tako da. Kad smo već kod jastrebova, to je naziv tvoje pjesme. Ti si nekada pokušao da se baviš muzikom i išao na neka takmičenja što nije prošlo najbolje. Kakav je osjećaj napokon uspjeti u tome nakon ovakvih reakcija na pjesmu? Evo vidite, nije da nisam, nego ja nisam bio iskreno uporan, nisam imao prilike, nisam imao vremena da se toliko posvetim svom, ajmo reći, snu. Morao sam naravno da radim, da zarađujem za svoj život, za svoju porodicu i eto ga, tako krenulo mi je. Evo, moja želja uvijek sam bila da postanem neki pjevač, estradni umjetnik i evo sad, Ivama ću na Imperiju otkrit moj sljedeći cilj. Uglavnom, ja ću ostati youtuber kao youtuber, ali uglavnom bazirat se najviše na svoju muzičku karijeru i na svoje pjesme. Jer svi mi kažu, ja sam ono siguran u sebe, imam te sposobnosti, imam sluha, imam glas, razumijete, tako da, eto. Da li bi možda mogao najaviti neki projekat ekskluzivno za nas ako se radi na nečemu vezano za muziku kada smo već... Sad sam baš vama s kolegom pričao privatno. Za neki mjesec do dva idem opet u Švedsku, radim sa svojim kolegom Dinom Hekćem i Mike MC iz Beograda. Znači, prvu pjesu sam radio također u Švedskoj, tamo mi je studio i sve. Tako da za neki mjesec do dva idem opet da se radi. Najmanje ću izbaciti ove godine 4 do 5 pjesama, Bože, samo zdravlja. Eto. Ajde, za kraj reci mi možda da li čitaš komentare na YouTube-u i generalno mislim na negativne komentare. Da li utiču na tebe i ako utiču koliko? Evo ga ovako, u početku moje karijere
su masovno uticali na mene, nemam šta da lažim. Evo i dan danas, jer sam ja, kako bi se reklo, srčan momak, stvarno je ono, svaki komentar taj negativan me ono povrijedi, ali navikao sam s tim živjeti sad, hvala Bogu, ono, uglavnom kod mene više stvarno pozitivnih komentara, što slobodno mogu reći, a mi svi ko svi, svi znaju uspješni popularni estradni umjetnici, svi znamo da uvijek kad uspiješ u životu, onaj uspjeti niko ne može oprostiti, svi znamo da ćemo uvijek imati tog i hejtera i svega i ljubomornih i zavidnih ljudi, pogotovo kod nas na Balkanu, tako da Navikao sam, nasmijem se na to sve, postalo mi je smiješno, majke moje, eto. Hvala ti puno na razgovoru, bilo je vama ugodno, želim ti svu sreću sa tim projektima i da se lijepo provedeš na festivalu danas. Hvala vama, također svi zaprate Imperija TV i Nuni. Ljubi vas, brat, hvala vam još jednom, prijatno.